Kada postim na filu, dešava mi se da sam jako umorna, malaksala, glavobolja, da li mi je mekruh postiti? Pa dobro, ovo treba ispitati prvo zašto je tako. Znači da se vidi da nije organski problem nekakav, jer ovaj, ako posti žena normalno Ramazan, a na filu ima problema, može onda biti da je i nekakvo uznemiravanje, šeitansko, nije ni to isključeno. U svakom slučaju, ovaj, osoba koja posti u ovome slučaju ima nagradu. Ima nagradu posta, a da li joj je bolje da posti ili ne posti, to treba ta osoba da odluči. Teško je za, u njeno ime kazati koliki je taj stepen glavobolje, kako to djeluje, kako izgleda, može li se to malo sa jedan sahatka i lule, može se to prevazići. Nemo, to je sve pitanje znači, koje se vraća na samog postača. I teško je kazati u nečije ime. U nečije ime je li da li da posti ili ne posti. To je kao da čovjek kaže mogu li ja klanjati sjedeći nešto me leđa bole kad stojim. Može li mu to daje odgovoriti? Ne može. Koliko te boje leđa, kako te bole, kada te bole, uvijek. Znači, teško je kazati, čovjek je dužan da stoji, a ako mu je to opterećenje, ne mora stojati. Opterećenje, znači, mimo onoga normalnog opterećenja, opterećenje ima nakon toga bolove i slično tome, e onda kažemo, da tako, i zato čovjek ovaj dobije taj opći odgovor, a odluka je, znači, na njemu da on vidi da li je on u stanju da stoji ili šta, ili nije u stanju. To mu čak ni doktor ne može kazati. Nego on na osnovu svoje bogobojaznosti odluči jeli, da li će stojati ili će šta? Sjediti. Pa nije istučeno da će ponekad jedan namaz klanjati stojeći, a drugi sjedeći. Sve do stanju i situacije koje je. Ali da dođe neko i da mu postavlja pravila, to je teško. To je to. On to osjeti. I to se vraća na njegovu šta? Bogobojaznost, je li tako?